Narcizam je često korišten pojam u svakodnevnom životu, ali njegovo pravo značenje i utjecaj na međuljudske odnose nisu uvijek jasno shvaćeni. Toksično ponašanje narcisa može imati dubok utjecaj na one koji su u njihovoj blizini, bilo da su to članovi porodice, prijatelji, kolege ili partneri. U ovom videu ćemo istražiti karakteristike narcističkog ponašanja, kako ga prepoznati i kako se zaštititi od njegovih štetnih posljedica. Šta je narcizam? Narcizam je ličnostni poremećaj koji se karakterizira pretjeranom potrebom za divljenjem, nedostatkom empatije i osjećajem grandioznosti. Iako svi možemo pokazati narcističke osobine u određenim trenucima, pravi narcizam prelazi granice normalnog ponašanja i često uzrokuje emocionalnu i psihološku štetu drugima. Postoje različiti tipovi narcizma, uključujući grandiozni narcizam koji se fokusira na sopstvenu važnost i status i vulnerabilni narcizam gdje osobe djeluju nesigurno, ali koriste manipulaciju za ostvarenje svojih ciljeva i maligni narcizam, koji kombinuje narcizam s antisocijalnim ponašanjem i agresijom. Karakteristike toksičnog ponašanja narcisa. Narcisi koriste specifične obrasce ponašanja kako bi održali kontrolu i dominaciju nad drugima. Gaslighting ili manipulacija percepcijom jedan je od najčešćih alata koje koriste. Na ovaj način narcis pokušava natjerati žrtvu da sumnja u svoju percepciju stvarnosti, često negirajući izgovorene riječi ili iskrivljujući događaje. Eksploatacija drugih i nedostatak empatije dodatne su karakteristike narcističkog ponašanja. Narcisi često koriste ljude za vlastite potrebe, bilo da se radi o pažnji, resursima ili emocijama, rijetko uzvraćajući istom mjerom. Ponašanje narcisa također uključuje obrasce idealizacije i devaluacije. U početku odnosa narcisi mogu idealizirati osobu, dajući joj ogromnu pažnju, ali s vremenom prelaze na kritiku i ponižavanje. Uz to, često koriste krivicu i sramotu kako bi kontrolisali druge, dok se njihov šarm pokazuje kao lažan i površinski. Utjecaj toksičnog ponašanja narcisa. Osobe koje su izložene narcističkom ponašanju često razvijaju simptome anksioznosti, depresije i niskog samopouzdanja. Neprestana kritika i manipulacija mogu narušiti osjećaj vlastite vrijednosti, dok konflikti koje narcisi izazivaju u porodici ili radnom okruženju uzrokuju trajne društvene i emocionalne probleme. Profesionalni život također može trpjeti zbog narcističkog ponašanja. Narcisi često sabotiraju kolege, preuzimaju tuđe zasluge ili koriste manipulaciju kako bi napredovali. To stvara toksičnu atmosferu na poslu, negativno utječući na radnu dinamiku. Kako prepoznati narcisa? Prepoznavanje narcističkog ponašanja ključno je za zaštitu od njihovog utjecaja. Osobe s narcističkim sklonostima često pričaju isključivo o svojim uspjesima i pokazuju malo interesovanja za osjećaje drugih. Njihove reakcije na kritiku su često agresivne, dok ponavljaju manipulativne taktike kako bi zadržali kontrolu nad situacijom. Kako se suočiti s narcisom? Suočavanje s narcisom zahtijeva jasan i promišljen pristup. Postavljanje granica ključ je za očuvanje vlastitog integriteta, jer narcisi često testiraju koliko daleko mogu ići u svojim manipulacijama. Važno je održavati emocionalnu distancu i ne reagovati na njihove provokacije, jer narcisi uživaju u stvaranju drame. Traženje podrške od prijatelja, porodice ili terapeuta može biti od velike pomoći. Profesionalna podrška često je ključna za vraćanje samopouzdanja i stabilnosti nakon interakcije s narcisom. U slučajevima kada je odnos previše toksičan, prekid kontakta može biti najbolja odluka za očuvanje mentalnog zdravlja. Mitovi o narcisima. Postoji mnogo zabluda o narcističkom ponašanju. Jedan od mitova je da su svi narcisi očito arogantni. U stvarnosti, mnogi narcisi skrivaju svoje ponašanje iza maske šarma ili nesigurnosti. Još jedna česta zabluda je da se narcisi ne mogu promijeniti, iako je promjena moguća uz dugoročnu terapiju.
Međutim, takva promjena zahtijeva duboku želju narcisa da rade na sebi, što nije često. Kako liječiti posljedice narcističkog zlostavljanja? Ako ste bili izloženi narcističkom zlostavljanju, važno je posvetiti vrijeme svom oporavku. Terapija može pomoći u obradi traume i obnavljanju osjećaja vlastite vrijednosti, dok tehnike samopomoći poput meditacije ili vođenja dnevnika mogu poboljšati emocionalno stanje. Fokusiranje na pozitivne aktivnosti i zdrave odnose ključno je za izgradnju stabilnog života nakon iskustva s narcisom. Postavljanje novih prioriteta omogućava vam da se oslobodite negativnog utjecaja i stvorite život ispunjen radošću i poštovanjem. Zaključak. Toksično ponašanje narcisa može imati dubok utjecaj na mentalno zdravlje i međuljudske odnose. Prepoznavanje manipulativnih taktika, postavljanje jasnih granica i traženje podrške ključni su koraci za zaštitu od njihovog utjecaja. Iako suočavanje s narcisom može biti izazovno, moguće je povratiti kontrolu nad vlastitim životom i izgraditi zdravije odnose. Zapamtite, vi zaslužujete okruženje u kojem ste poštovani i cijenjeni, a znanje o narcističkom ponašanju prvi je korak ka stvaranju boljeg i stabilnijeg života.